Samo lijepom dođe kraj, tako nizu nogometaša Rijeke na stadionu HNK Rijeka. Samo je Filip Bradović. Filip, evo nakon dvije godine prvi poraz Rijeka Dinamo 0-2. Da, sigurno nije lako sada nakon ovoga prvi poraz u Rijeci, to od možda najvećeg rivala. Nije nam lako sigurno, ali skupit ćemo se glavu gore, svi zajedno od prvog do zadnjeg i znamo što nas očeka. Teško je bilo, ušli smo loše u prvo poluvrijeme, možda s puno respekta prema njima. Nećemo tražiti nikakve alibije, da neko fali to. U drugom poluvremenu skupili smo se, rekli smo idemo dati sve o sebi, moramo ih malo stisniti. Vidjeli smo da smo stvarno i dominirali, te dvije vratice imali. Međutim, trebamo čestitati Dinamu, danas su oni možda i zasluženo pobjedili. Mi smo možda bili u malo nekom strahu, respektu, još jednom kažem. Međutim, glavu gore idemo dalje. Hvala ovoj publici, navijačima, što i nakon poraza su uz nas i ja se nadam da ćemo im to vratiti već sljedeću utakmicu. Slijedi Olimpijakos, težak ispit. Jako težak ispit za nas, ali zato smo krvarili cijelu prošlu sezonu da bi dočekali takve utakmice. Idemo dole, nemamo što izgubiti, idemo se podući ako treba, idemo se vratiti krvavih glava ako treba, ali idemo napraviti posao, idemo pokušati ispratiti ovaj gorak okusa današnje utakmice. Hvala i sretno. Hvala.